Bok, ja sam Barbara. Kroz moj život ja sam si dozvolila da se dosta odmaknem od sebe, od onog svojeg ja, od one djevojčice koja je trčala livadama i penjala se po brdima. No zadnjih nekoliko godina ja sam se ipak odlučila za sebe, napravila sam razno razne promjene u svom životu i odlučila sam biti odgovorna za svoj život. Taj put je bio polagan, nekad sam se osjećala kao da pužem, nekad kao da hodam, nekad sam i stajala, ali pomaci su bili tu. Između ostaloga slušala sam predavanja Srđana Roje, gdje sam jednom čula za intenziv buđenje boginje. Mene je to izuzetno odmah privuklo i upisala sam ga. Kako sam krenula na taj intenziv, ja sam počela trčati na putu sebi, i sada sam završila već dva intenziva. Jako su me promijenili. Ja se osjećam danas sretnije, samopouzdanije, sposobnije. Osjećam se baš moćno. Jedno vrijeme sam se osjećala kao neka amazonka koja trči kroz šumu i bori se za sebe. A ujedno sam otkrila i onu svoju ženstvenu, nježnu stranu. Ja intenziv buđenje boginje mogu preporučiti svakoj ženi od srca i taj intenziv pomogao mi je da se vratim sebi.